Dete zemlje, 27. deo, Angelinina svadba. Na Zakintosu nikad nije bilo više od 100 venecijanskih porodica koje su pripadale prvoj grupi stanovnika ostrva, plemstvu. U Angelinu se zaljubio sin jedinac plemičke porodice Anagnosti, Ettore, i nije ga uopšte uznemiravala pretnja roditelja da će ga isključiti iz nasljedstva ako oženi ćerku Argata Papatanasio. Bez obzira na to koliko novaca ima taj ovčar iz Vranja i gde se nalazi to Vranje, galamila je senjora Anagnosti. Gospođo majko, nemojte umišljati da ste vi lično nešto plemenitiji od moje Angeline, samo zato što je gospodin otac kupio plemičku titulu za 100.000 dukata, jer su duždu trebali novci za rat protiv Turaka. I tu se rasprava brzo završila, jer je i gospodin otac Danijele stao na stranu svog sina. Gospođa Anagnosti je onda nasamo rekla svom mužu, isti otac, tvrdoglav kao magarac. Na to je senjor Anagnosti s ponosom odgovorio: "Video sam devojku i siguran sam da Ettoreu neće ova njegova tvrdoglavost napraviti štetu kao meni moja." Senjor Anagnosti je mislio na onu svoju tvrdoglavost pri ondašnjoj odluci da oženi građanku Paulu Bono. Ali građanka Paula Bono nije nikad bila bistra uma da bi sad kao senjora Anagnosti razumela ovu izjavu svog muža Danijelea. Na venčanju Ettorea i Angeline su bili prisutni svi predstavnici svih plemičkih porodica Venecijanaca sa Zakintosa i predstavnici nekoliko uglednih porodica građana drugog reda, trgovci i zanatlije sa Zakintosa. Također i mnogi prijatelji porodica na gosti sa ostrva Krf i Kefalonija. Službu venčanja je vodio lično biskup Franciscus Gozzadini sa Krfa. Kefalonija i Zakinthos su bili pod duhovnom zaštitom bistuma Arhidijesezis korkirijensis. Biskup Gozzadini je stupio na ovu službu pre 2 godine i dolazio je rado svakom prilikom na Zante zbog obostranog upoznavanja. U prisutnoj besedi ove subote 7. novembra 1656. pozdravio je mladence, roditelje istih i sve goste. Po Božjoj volji sastavljene zbog srećne stvari, venčanja i ljubavi za brak između Ettorea i Angeline. I posle je teklo sve po redu. Otac neveste je uveo Angelinu obučenu u belu, ne preterano dugu satensku haljinu. Okovratnik haljine je bio širok 2 prsta i od crnog somata. Ceo taj kaiš je bio ukrašen sa 3 reda bisera, po donjem obodu, po sredini i po gornjem, jednakih veličina na jednakim ostojanjima prišivenim. Od crnog okovratnika su na obe strane po naramenicama preko celih rukava na gornjim stranama išli nabori jednakih širina i debljina, visokih pola parmaka. Haljina je šivena iz jednog dela tako da Angelinino divno telo nije bilo ničim sakriveno. Pošto ništa ne treba ulepšavati, onda nećemo ništa od ove zavodljive lepote ni skrivati, govorio je Ettore svojoj dragoj dok je skicirao venčanu haljinu za nju. Po svojoj volji u Gospodu Bogu nevesta prima veru svog muža, obznanio je biskup njemu najvažniju stvar. Onda je pričao o svetoj tajni braka i o čestitom življenju u okviru porodice, o tome da svi ljudi trebaju raditi za mir i suživot, a ne u korist netrpeljivosti bilo koje vrste. Kad je svaki svat odmrmljao Oče naš na svom maternjem jeziku i svoje crkve, jer bilo je 30-ak pozvanih koji su pripadali većinskoj pastvi ostrva, pravoslavnoj, Kaja i Kristina su uz muzičku pratnju najboljih instrumentalista sa ostrva koji su svirali renesansnu muziku, pristupile pevanju 2 Monteverdijeva madrigala. Prvenstveno za Anđelinu, pa onda za ostale, dogovorile su Kaja i Tina sa biskupom dodatni program ceremonije. Prvo su pevale "O kako si ljubka, draga ptičice". I to je svatome došlo kao prijatna promjena na njihova pevanja crkvenih pesama uz pevačko vođstvo samog biskupa, koji je imao vrlo prijatan i intonativno savršen bariton. I još dok su se Kaja i Kristina u Zefiro Thorna prvi put susrele sa svojim glasovima notom na notu, svatovima je prostrujilo osjećanje uznosa u vantelesno i vanvremensko. Kirijakos i Marijanti su i na verandi kuće u Bunuševcu slušali svoje ćerke kako pevaju i sviraju, ali sad pod kupolom ove crkve ovo pevanje nije pripadalo ovom svetu, nego onom koje katolički biskup i pravoslavni episkop pokušavaju da približe Božju decu tri velika jonska ostrva koja nisu pod Turcima. Kirijakos je mislio: "I da ništa drugo u životu nisam sebi priuštio, ova priredba bi mi bila dovoljna nadoknada za sve trudove i strahove." Kaja, Kristina i muzičari su postali nesvesni da oni proizvode veliku ugodnost. Izgubili su odnos prema stvarnosti. Koliko god da su svi bili opijeni ukupnim uticajem na čula njihova, u nekim odajama umova svih njih su stajala divljenja iza kompozitora. U posljednjoj strofi su i svi svirači zapevali. Neko je podržao Kajinu, a neko Kristininu liniju. Na kraju pesme su se celom muzičkom sastavu pridružili i nekoliko stabilnih soprana i ostalih glasova iz gostiju na venčanju. Kad je ovaj madrigal otpevan, tišina je potrajala dosta dugo. Niko od prisutnih nije hteo nekom svojom rečju da izađe iz stanja u kojega je prvenstveno pevanje Angelininih sestara unelo. Isto stanje je bilo i u biskupovom biću. Podsjetio se jedva da on ima odgovornost za dalji tok Božje službe venčanja, odnosno da mu ističe vreme za donošenje krajnje odluke, po zamisli koja mu se stvorila na samom završnom tonu madrigala. I usudio se da kaže, jer je osjetio da bi bilo šteta ne iskoristiti priliku. Pošto smo čuli i nekoliko prijatnih glasova iz sale, ja radosno predlažem da otpevamo ovo još jednom, svi zajedno. I Zante sigurno nikad više nije čuo tako veličanstveno i radosno pevanje Zefiro Thorna. Posle tog drugog pevanja biskup je teatralno rekao: "Slava Monteverdiju koji je stvarao u Veneciji, slava Gospodu Bogu koji je Veneciju podigao." Iz sale mu je došao tako glasan odgovor da niko ne bi mogao reći da i pravoslavci nisu biskupu Gozzadiniju odpozdravili u slavu Monteverdija i Venecije. Kad su već svi zašli na plato pred crkvom, biskup je prišao Kaji, koja je stajala sa tatom i mamom. Tetke i ostala Kirijakosova i Marijantina rodbina su bili ili pored Kristine i njenog muža s malom decom, ili pored Angeline i Ettorea. "U prvom pevanju sam poželeo da vaše pevanje nikad ne prestane", rekao je biskup Kaji. "Samo u prvom pevanju", našalila se Kaja pa nastavila: "A ja sam se na svaki prestanak vaših pevanja tešila time da će doći druga crkvena pesma." Gledala ga je mirno u oči i držala njegovu ruku bestidno dugo. Umislila je da je on ili duhovno vrlo jak ili vrlo čist. Niti je povlačio svoju ruku, niti je puštao njenu. I nije izgledalo da mu je neprijatno pred svedocima. Onda je ipak malo tiše rekao Kaji, gledajući je u oči: "Ovako kako se osjećam ponosnim pred vama, nisam se osjećao ni u Vatikanu pred Svetim Ocem. Vi ste sveto biće na zemlji." Pa je onda pogledao Kirijakosa i rekao: "Nadam se da ova moja izjava neće izaći iz porodice." Kirijakos također tiho, a samo malo nagnut ka biskupu. Vrlo smo počastvovani vašim prisustvom i vašom izjavom. Koliko god ćemo se hvaliti da ste nas udostojili razgovora, koliko ćemo ćutati o ovom razgovoru, osim o obostranim pohvalama pevanja. Kaji postade drago da se senjor Gozzadiniju dopalo njeno pevanje, a i ona sama, ali je odmah postala sigurna da biskup neće hteti ništa telesno sa sveticom na zemlji, pa je i ona povukla svoje namere ka tom cilju i izvukla svoju ruku iz njegove. Onda je biskup Gozzadini rekao: ako nekog dana pred ovaj Božić bude mirno more, dođite na Krf svi koji ste pevali i svirali Angelini i Ettoreu. Ja ću ovaj poziv dati usmeno sad odmah i Kristini i muzičarima. Katolička crkva će platiti oba vaša prevoza. To je sad normalna stvar. U Veneciji vrhunski muzičari imaju mesečne plate. Za Krfa vas nećemo oterati, nego ćete otploviti kad opet bude mirno more. Pa makar to bilo i u martu ili aprilu. Jednostavno ćemo svakog dana svakom svecu i svetici držati službu, a narod će uživati vaša znanja i talente. Dakle, i smeštaj na Krfu vam je obezbeđen. Vrlo rado reče Kaja i pomisli na to da joj se opet otvaraju neke šanse sa elegantnim i dobro držećim biskupom, jer blizina čini svoje. A poverovala je i u to da će Kirijakos sad lako dati neku sumu novaca za neki manji stan, u kom će moći da vežba pevanje neometana i slobodna. Pogotovo što je već izjavio da nema nameru da je prisiljava da živi u Vranju. Ako ti se ne ukaže dobra prilika za udaju na Zanteu, u Vranju ti se sigurno neće ukazati. Ipak glavna ponuda je Kaji pevačici došla sutra dan od grofa Ercolea Bonaventure. Poslao je svog slugu da pozove na prepodnevnu sedeljku Kirijakosa, Marijanti i Kaju. Grof je Kirijakosu već bio poznat po čuvenju kao trgovac maslinovim uljem na veliko. Imao je monopol na celu berbu maslina sa poluostrva Skropos. Pod samim vrhom istoimenog brda je njegova vila. S jedne strane je išao pogled na zaliv Laganas i ostrvo Maratonizi na zapadu, a sa druge na Moreu na istoku. Zlobnik bi mogao primetiti da grof s brda pazi da neko ne sakrije koju maslinu, ali se znalo da grof nije cicija. Kad je grof od svojih gostiju čuo nešto o životu i radu u Vranju, jer je o tome pitao čisto iz uljudnosti, rekao je: vaša Katarina je predobra pevačica za ovako malo mesto kao što je Chora. Ako grad Zakinthos zovu domaći ljudi, pa valjda i grof Bonaventura, da bi im time ugodio. I celo ostrvo sa oko 2000 venecijanaca i oko 20.000 domaćih koje ne interesuje opera. Ja mogu urediti da Katarina počne karijeru u Veneciji. I pošto sam siguran da može postati slavna i obogatiti se, dajem pomoć od 500 dukata za ceo pokušaj. Ako ne uspe u Veneciji, plaćam sve njene troškove i napore oko putovanja i smeštaja u Veneciji. Da bi to sve od početka išlo bezbrižno za nju, nudim odmah 200 koje će mi vratiti ako tamo uspe kao pevačica, odnosno na koje će dobiti još 300 ako bude morala da se vrati ovde bez postizanja uspeha tamo. Sve ovo ćemo notirati i overiti u notarijatu Zantea. Zašto to da učinite, pitala je Kaja grofa. To je uobičajena stvar u gradovima Italije, da ljudi koji imaju novaca podržavaju talentovane muzičare i slikare. Ja samo želim biti najbrži koji će svetu pokazati divnu osobu, divnog glasa i dobrog opšteg obrazovanja. Kaja je znala da je to tako što se tiče finansiranja umetnika i maštala je zadnjih godina o pevačkom uspehu na nekoj velikoj sceni. Sad kad je prilika tu, nije bilo lako da kaže da, ali još teže je bilo reći ne. Međutim, bila je poznata i ta stvar da financijeri vrlo lako počnu umetnika kojeg materijalno pomažu smatrati svojim posedom. Na kraju su se rastali uz dogovor da Katarina razmisli o ponudi pa da grofu pošalje odgovor. Katarina je grofa osmatrala i kao muškarca, mogućeg ljubavnika mlade žene. Grof joj je izgledao malo stariji od tate Kirijakosa, ali bolje nego on, čak i privlačan, sočnih usana.